amigo, ili... La siento, ja uopće ne znam kombinaciju. Dajte signal! Okreni prema signalu! Pali! Kako ti se sviđa moja šifra? A ko je sad ovo? Aj, briši doma. Zovu me El Rolan. Ja sam legenda ovih krajeva. Naučit ću vas kako se pljačka nevine ljude. Mi ti to već znamo odavno! Izgledao bi puno strašnije da imaš pištolj ili mač u ruci. Predajte se odmah ili ću vas sasjeći mojim... mojim... Pobjedit će na svojom ribu! Rolan legenda kao misliš Rolan luzer. Dobro, onda ću vas poraziti tužom. Andale! Pa dobro plešeš. Ma daj, molim te, pogledaj kakav je. Podsjećaš me na mene kad sam bila mlada. I ja sam tada željela postati legenda. Pa mi je netko dao ovu knjigu i rekao pročitaj. I kreni. Izvoli, predajem je tebi. Ako i dalje želiš postati legenda, pročitaj i kreni. Snježna kraljica 3. Vatra i led. Mislim da su cure lude za tobom. Samo se glupiraju. Ja nemam ništa s tim. Volim te, tata. Zašto nam zavide? Mi smo siročadi, prisiljeni smo lutati uokolo. Za njih smo legende. Porazili smo Snježnu kraljicu i spasili svijet. Legende? Zbilja? Više se osjećam kao da sam cirkuska atrakcija. Kao pjevajući magarac. Učenici samo što nisu stigli ovamo. Izvešćemo vas van za 5 minuta. Barem imamo učenike. Postoji netko tko nas treba. Nitko nikada neće zamijeniti naše roditelje, Gerda. Izvoli, ovo sam ti htio dati. Crtež koji sam napravio. Hej, Kaj, to si ti nacrtao? Hvala ti. Prekrasan je. Odličan. Ali bio si mali kad si ih zadnji puta vidio. Kako se sjećaš njihovog izgleda? Ponekad ih vidim u svojim snovima. Oh, Kaj, hvala ti. Imamo posebne goste danas ovdje, djeco. Pozdravite pobjednike koji su porazili Snježnu kraljicu. Blizanci legende, Gerda i Kaj. I tako smo pobjedili Snježnu kraljicu. Naši roditelji bi sad bili ponosni. Djeco, imate 5 minuta za razgovor s našim dragim gostima. Mislite da malo previše. Dajte malo mjesta. Ja želim malo
zaboravili ste honorar. Evo, izvolite, bila je to odlična predstava. Čini se da večeras neće biti večere. Zapamti, ne mogu nam uništiti sjećanja. A ovo ću lako popraviti. Nema veze. Dobro, gdje smo dalje? Sutra smo gosti u još jednoj školi na selu, a iza toga... Daj da vidim to. Kai? Putujemo od grada do grada za kikiriki. Ovo se ne bi događalo da su nam roditelji ovdje. U to sam siguran. Ali nas dvoje više nemamo roditelje. Što drugo da radimo? Gdje da idemo? O svemu sam već promislio. Ostaćemo malo kod Orma. Biće mu drago što smo ga posjetili. A ostalim trolovima nije bitno jesmo li legende ili ne. Nitko nas tamo neće gnjaviti i dosađivati. Ili nam rastrgati odjeću za suvenire. Ostati kod Orma? Da, ostaćemo s njim, a onda odlučiti što dalje. Možda to i nije loše. Ali ako ti se nije svidjelo kako živimo, zašto to prije nisi rekao? Pa jesam. Samo nisi slušala. O, Kai, ja... Rekla bi da ćemo pješke do Orma. Razvedri se. Samo misli na dobar život koji nas tamo čeka i lijepu kuću. I nema više priča o Snježnoj kraljici. Obećaj mi. Obećajem. Nitko neće znati tko smo zapravo. I neka tako ostane. Čak mislim da bismo trebali promijeniti imena. Promijeniti imena? Zašto? Trebamo jednostavna i obična imena. Što kažeš na Ivica i Marica? Obična smo djeca, nismo legende. Ili još bolje, da uzmemo gusarska imena. Ti budi Strašni Karlo, a ja ću biti... Gusari! Kai, što to pobogu radiš? Ponekad Alfida dolazi skijati ovamo. Poznaje moj signal. A uz malo sreće, vidjet će nas. Alfida? Gusarica? Braco, znači ovo ti zoveš skijanjem? Nevjerojatno! Treba li vam možda prijevoz, klipani? Penjite se! Što radite ovdje? Napokon ste odlučili postati gusari? Ma ne, može prijevoz do Orma. Da, slobodna sam. Na praznicima sam. Sad ću vas ja! Pa nije im ovdje dosadno. Da! Bogor! Kai, Gerda, Alfida, gdje ste ekipa? Nije ti uopće loše ovdje, znaš? Glasnog mi groma, ovo je stvarno prekrasna koliba. Da, pa, baka je postala kraljica i odjednom sam dobio rođake za koje prije nisam znao. Ide malo na zrak. Želim slikati kraolik na mjesečini. Buenas tardes! Hej, zar te nitko nije naučio da prvo kucaš? Oprosti, Orm, ali obećao si mi ispričati još jednu legendu. Dobro, samo uđi. Ovo su Gerda, Alfida i Kai. Društvo, ovo je Roland. Hola, amigos. Bok. Znači ti si iz Španjolske? Kako si završio ovdje? Jedna gusarska dama mi je dala knjigu koja mi je otvorila oči i promijenila život.
Fasciniraju me legende pa sam došao ovdje, u zemlju legendi. Svi znaju da su trolovi po tome poznati. Gusarska dama? O, to je moja mama. Pričala mi je sve o tebi. Fanatik za legende. Gusari se još uvijek tome smiju. Vjerujem u staru izreku, gdje ima dima, ima i vatre. Legende postoje, svuda oko nas. Gerda i Kaj su prekrasna imena. Baš kao iz legende koju mi je Orm pričao. Zapravo, naša imena su uobičajene u našem kraju. Orm je pričao? Baš zanimljivo. Koja je to legenda? Reci nam. U redu. Poslušajte meni najdražu priču o Gerdi koja je spasila sve trolove od Snježne kraljice. Sjećate se prije par godina kad smo imali dugu zimu, a nitko nije znao zašto? Jedni su za to krivili globalnu klimu, drugi urotu prodavača sanki i skija. A zapravo, to je bilo djelo Snježne kraljice! Zezaš me. Stvarno? Ti mi, amigo! I svi smo se mogli smrznuti da nije bilo dvoje odvažnih heroja, Gerde i Kaja. Opa. A priča ide ovako. Zatim je Gerda skočila na Snježnu kraljicu i viknula Abrakadabra! A onda Gerda brzo zgrabi Snježnu kraljicu za kragnu i dobro je prodrma. A Snježna kraljica će, o malena Gerdo, nemoj me ubiti! A Gerda kaže, otela si mog brata i zamrznula roditelje. Uništit ću te! Bacila je na nju čaroliju, čaroliju i još čarolije! Abrakadabra! Gorki, Jorki! Onda Gerda lansira Snježnu kraljicu gore na nebo! I još je tamo, kao zvijezda sjevernjača. Hej, nevjerojatno. A što je tamo bilo prije te zvijezde? Idem po još drva. Ovdje postaje prilično hladno. Što je? Jesi ga ti malo muljao? Zašto kriviš mene? Trolovi u našem kraljevstvu se stalno natječu da smisle što smješniju legendu koju će ispričati nekom novom. Žao mi je, Roland. Kako sam blesav. Čekaj, kako si znala da ova legenda nije istinita? Jeste li vi, u stvari ti likovi iz priče? Jesi li ti nevjerojatna kombinacija vještine i snage koju zovu Kaj? A jesi li ti, Gerda, najljepša i najhrabrija cura na svijetu? Da, Ne! da, Ne! Obećala si! da, obećala sam, ali lagati se ne smije. Ti mene zoveš lažljivcem. Ti i ja smo odlučili to držati u tajnosti. Sjećaš se? Pitao je jednostavno pitanje, pa sam mu dala iskreni odgovor. Dosta mi je ljudi poput njega. Sada već dolaze iz Španjolske da nam se smiju. Da vide te spodobe. Svi misle da smo legende i da živimo neki bajan život. Ali nije tako! Lutamo od grada do grada kao propalice i to za sitniš. Ali više ne! Taj sitniš je bio sve od čega smo živjeli. Ne želim se više skrivati ili govoriti ljudima laž. Prestanite se svađati! Ti si sebična i narcisoidna. A ti si običan nezahvalnik. Oho, dobro, idi onda. Pričaj okolo o svojim velikim herojstvima, ali bez mene. Dobro, možda i hoću. Ali tko će brinuti za tebe? Da budemo iskreni, bez mene si bespomoćan. Ne trebam nikog da se brine o meni. Ne trebam sestru. Ha! Da su mama i tata tu, ne bi ovo radio. Ali nisu. Čekaj, što to radiš? Brišem odavde, negdje daleko. To je moj brod. Onda mi pomozi. Stvarno ne razumijem zašto se Kaj ovako ponaša. Spasila si mu život. Da je meni netko spasio život, pazio bi ga kao kap vode na dlanu. Mislim da Kaj ne razumije koliko mi je bilo teško spajati kraj s krajem bez naših roditelja. Uopće nije briga za moje mišljenje. Sestra te jako voli. Proputovala je pola svijeta i porazila Snježnu kraljicu da te spasi. Ali to je bilo tako davno. Promijenila se od tada. A sada mi se čini da sam samo neki teret. Pokušala sam osigurati bolji život za nas oboje, ali bez roditelja ipak nisam uspjela. Kaj je bio sve što sam imala.
Od sada se mogu brinuti sam za sebe. Odlazim. Jesi li dobro promislio? Da. Mislim da će tako biti bolje za oboje. Ja razumijem tvoju tugu za roditeljima. Znaš, ja proučavam legende jer tražim svoju davno izgubljenu majku. Stvarno? Da. I još uvijek mi je najveća želja da ju nađem. I mislim da mogu. Znam kako to učiniti. Jer postoji trolska legenda Čekaj. koja... Jel to još jedna od Ormovih priča? Ne, pogledaj ovo. Zove se kamen želja. Onaj tko ga nađe i zaželi svoju najveću želju, ostvarit će se. Tražim ga već jako, jako dugo. Trolovi mi ne mogu pomoći jer ne znaju gdje je. A manine špilje, jezero Gao, hram? Trolovi vrlo dobro znaju za ova mjesta, ali je tamo zabranjeno ići. Zabranjeno? Naravno! Tamo je opasno, možeš probuditi kletvu koja će nanijeti zlo gradu ili možda cijelom svijetu. Idemo Gdje? pronaći kamen želja. Nisi ti jedini koji ima želju. Ali što je sa svim opasnostima i zabranama? Kukavice. Učinit ću sve za moju majku. To je bila najnevjerojatnija stvar koju sam ikad vidio. Kažem ti, bilo ih je na tisuće, neke male sitnične stvari. Tako je bilo, kažem ti. Tako je to bilo. Ogledalom sam pobjedila snježnu kraljicu. Ne, ajde ti. To je to. Više nismo na odmoru. Sad prelazimo na posao. Jesi li kad probala lizati? Ne. Ne brini, ja ću te naučiti. Gle, 2 kamena. U legendi postoji samo jedan, a mi imamo 2. Ovo je malo prezlokobno za kamen želja, zar ne? O čemu ti to pričaš? Pa tu je da plaši turiste, a mi smo profići. Zaglavljen je. Možda je ono zamka. Ne vidim ništa. Idem pogledati. Roland! Gerda! Roland!
Ne brini se za mene, kako si ti? I ja sam dobro. Ne brini se. Što se tamo događa? Vidiš li tamo ništa? Da, našla sam nešto. Što si našla? Ne znam još. Što se događa? Gerda! Čekaj, spasit ću te. Daj! Jesi li dobro? Hvala što si me spasila. Nema na čemu. Oh, wow, Magnifico. tako je prekrasno. Jesi li ikada čuo za ovo mjesto? Ne, Ni ja. znači da nitko odavde nije izašao živ. Gerda, gledaj! Kamen želja! Ne mogu vjerovati! Uspjeli smo! Našli smo ga! Dragi kamenu želja, molim te, vrati mi moje roditelje. Glacijem versus Što se događa? Nema pojma! Ti biti ćeš vruć kao vatra, a ti ćeš biti hladna kao led. Zlači sila u vama tiho čekati svoj red, a čim se prva zvijezda na obzoru pojavi, zla sila će u vama preuzeti sve stvari. Mjesta granica! Kad prva zvijezda na nebu zasvijetli, moja vladavina na zemlji će opet početi. Gledam kako frajer peca, ne znam da li
Mislim da on baš ne voli reggae. Ovdje baš niko ne voli reggae. Roland, jesi li dobro? Nisam siguran. O, genijalno! Gerda, jesi li to ti? Prestrašila si me. Izgledaš kao snježna kraljica. Kako si to uspjela? Što? Zašto me gledaš kao da mi gori glava? Pa... Što nam se dogodilo? Je li ono moj odraz? Kamen je nešto učinio, a ja sam samo htjela da se moji roditelji vrate. To su tvoji roditelji? Trebala si me upozoriti. Daj, ozbilji se. Izgleda da je snježna kraljica ušla u mene, a nekakav demon vatre je ušao u tebe. U mene? Demon? Oj, oj! Pa što ćemo sad? A ne znam. Želje nam se baš i nisu ostvarile. Što sad? Nekada davno je on bio sluga zle snježne kraljice. On sigurno zna što se dogodilo. Pomoći će Jesi li nam. sigurna? Naravno. Ali ako saznam da ti je on zapravo rekao za ovaj kamen želja, ja ću sigurno... U redu. I gore, i dole, i gore, i dole, i gore, i dole. Idemo sad malo rastezanje, a sada malo pređemo na drugu vježbu. Idemo dole. I pupaj, i jedan, i dva.
To je to. A što se... Ha? Ovo je odlično. Pozdrav, stari! Dođi ti! Kakav je to smrad? Dobar je. Nisam ja! Ni ja. Ko je onda? Misliš da smo još u zabranjenoj zoni? Ne znam, budi tiho. Vaše visočanstvo, proslavu moramo otkazati. Moramo spasiti naše živote. Nema bijega od vlastite sudbine. Ne širimo paniku. Ali netko se usudio probuditi prastaru kletvu jezera Gao. Cijeli svijet je u opasnosti. Davno je bilo kad je moj djed umro na bojnom polju boreći se protiv kletve jezera. Trolovi su jedva preživjeli, a sada napokon imam priliku ispuniti njegovu sudbinu. Ma koja se budala usudila kročiti u te zabranjene pećine? Moramo ih pronaći prije nego bude prekasno. Ali kako? Znaćemo tko je to učinio kad ih vidimo. U redu. Idem se obratiti narodu. Da ih malo umirim. Što smo to učinili? Požurimo Ormu. Moramo sve brzo vratiti u normalu. A još je važnije da ne otkriju tko smo. Moramo nešto učiniti i u vezi našeg izgleda. S tvojom kosom u plamenu nećemo daleko. A ti kao izgledaš super. Pa naravno. Ali pogledaj sebe! Uživaju u predstavu. Vidiš? Pa to boli! Tiho, to je samo voda. Voda? Bolilo je! Molim te, ne privlači pažnju. Primijetit će nas zbog tebe dok kažeš kek. Nitko nas nije vidio. Gerda? Vaša visosti, eno ih! To su oni, to su zločinci! Dame i gospodo, naši dragi trolovi, dobrodošli na jedinstvenu predstavu u vašem gradu. Show vatre i leda u ulozi legendarnog majstora vatre Rolan. Glupo! To je Gerda, a ona nas je spasila od snježne kraljice. Ja sam dokazala da imam hladnu glavu, vidiš? Sad je tvoj red. Zabavi, a ja ću naći put odavde.
To se očekivao od ovog nespretnjakovića. Idemo! Roland, legenda! Da, misliš Roland luzer? Uhvatite ih! Bježi! Uzbuni! Uhvatite ih! Moram znati što se događa. Jesu li kaos i anarhija već započeli? Idemo! Gotovo je! U zamci smo! Samo ne pitaj kako. Pomoću ove kočije izaći ćemo iz grada. Gledajući kako se to radi. Hej, oprostite, možete li nas povesti? Gerda, kako ide? Pa moglo bi i bolje. Trebamo do Orma što je prije moguće. Upadajte i mi odlazimo. Niko ti ovdje ne voli reći. Ne vjerujem da je to bila Gerda. Pa ona nas je spasila. Možda joj je žao što nas je spasila. Jeste sigurni da je niste uvrijedili nekako? Ti me to zezaš? Ti si šaman, a ne klaun. Reci što ćemo sad. Pa, ne znam. Trebao bi znati. Ako ne znaš, kakve koristi od tebe? Doduše, možda postoji jedan način. Saznaj što se dogodilo i odmah mi javi sve. Imaš još malo vremena do večeri, inače ćeš postati klaun do kraja života.
zna gdje je Kai sada. Mislim da je shvatio da je u krivu pa se vratio. Jesi li potpuno siguran? Ne želiš se vratiti natrag i pozdraviti ju? Da, već sam o tome odlučio. Ona mene ne treba. E pa ne trebam ni ja nju. Sad sam slobodan poput vjetra. Brzo! Svaka sekunda je važna! Uzmite samo što je najpotrebnije! Gerda, ne primaj to previše k srcu. Nema kuda otići osim tebi. Ja ću biti prvi gusar slikar u povijesti. Slikat ću sve velike pomorske bitke. Kao i uvijek, ne možeš iskupiti kad ih treba! A Gerda, uopće me ne zanima što joj se sada događa. Može li ovo ići brže? Oprosti, stari. Samo kraj svijeta ti može staru Maru natjerati da krene brže. Evo ga, napokon! Idemo, idemo! Gerda! Ne! Živi su! Hvala nebesima da ste dobro, ali gdje je Kai? Dobro smo, ali ne još dugo! Ispred nas je kanjon! Ništa ti mene ne dira. Ja sam ti totalni zen majstor. Gerda! Jesu li svi živi? Gdje je Kai? Odjedrio je s Alfidom. Nadam se da su dobro. Hvala, Roland. Može li mi netko reći što se ovdje događa? Zašto si ti tako hladna, ti tako vruć, a ja tako zbunjen? To i mi želimo saznati. Jesi li ti rekao Rolanu za kamen želja? Je li to bio neki vic? E pa kao što vidiš i sam, nitko se ne smije. Tko mu je rekao što? Nikada u životu nisam čuo za nikakav kamen želja! Roland, daj mi onu sliku. Nemam je. Spalio sam je slučajno. Ili tako nešto. Pa 80% sam je izgubio, a 20 spalio. Oh, kamen želja u zabranjenoj pećini. Ispod jezera Gao. Daj, nemoj me plašit, ej. Našli smo ga! Ali nismo dobili ono što smo zaželjeli. Umjesto toga su duhovi Snježne kraljice i Vatrenog kralja izašli iz kamena želja i opsjednuli Rolana i mene. Dođi, Maro, kraj svijeta stiže. Čini se da nije zen kako je mislio. Zašto ste ušli u zabranjene pećine? Zar vam nije jasno da postoji razlog zašto su zabranjene? O tome ćemo kasnije. Razmislimo što ćemo učiniti sada. Kako da ja znam? Jesam ja sveznajući orm? Mislila sam da ćeš znati. Možda bih i mogao, ali nemam pojma što vam se dogodilo. Što ti je? Što se ovdje do vraga događa? Gubimo naše vrijeme. To nam se događa. Kad se prva zvijezda pojavi na nebu, transformacija će završiti. Nema nam spasa.
Ma jesi ti to ozbiljan? Da si bio oprezniji ne bi došlo do svega ovoga, Roland. Ti vjeruješ u sve što čuješ. Kao malo dijete. Trebaš više vremena provesti u knjižnici i proučavati činjenice. Ti mene kriviš. Ti si me zaveo svojim pričama. Samo malo, vi imate knjižnicu? Pa naravno, mi smo trolovi, a ne tamo neki neuki goblini. I tamo ima legendi? Ne, samo neki dječji stripovi. Naravno da ima tamo legendi. Sve trolske legende se nalaze tamo. Požurimo onda. Moramo stići do knjižnice. Ali kako? Ako i stignemo prije zalaza sunca, uhvatit će nas odmah. Mi smo im prvi na popisu traženih osoba. Ne brini, snaći ćemo se nekako. To nam je jedina nada. Vidi ti to! Lokomotiva od leda! Super! Probit ćemo se unutar grada, razbit ćemo ih lijevo i desno. Eto ti nas! Čuvajte se legende Rolana! Njome ćemo odvući pozornost dok ulazimo u knjižnicu. Ukrcavanje! Broj sjedala je na kartama. Požurite! Trebamo još vode! Brzo! Ugasite vatru brzo! Ja stvarno moram doći do ovih rozat cipela! Brže! Jesu li pronašli Gerdu? Još ih tražimo, ali trebamo pomoć. Pola grada je u plamenu. Ako ih uskoro ne pronađemo, cijeli svijet će biti u plamenu. Eno ih bježe! Uhvatite ih! Ali što je s mojim cipelama? Čekaj, vi stvarno mrzite Rega? Ne možemo ga smisliti. Oprosti, jesi li vidio Gerdu? Ne možete ni zamisliti što je se dogodilo. Sigurno je ovo knjižnica? Izgleda mi više kao neka pekara. Oprostite, možete mi reći... Bako! Mišiću. Što ti radiš ovdje? Znaš, ova knjižnica je moja. Pokušavam dokazati znanstvenu činjenicu da konzumiranje slatkiša može pomoći kod učenja. A ko je to s tobom? Je li to Gerda? A tko je ovo? Ja? Ovo je Roland. Tvoj dečko? Ne. Bako, gdje su knjige o čarobnom kamenju i legendama? Trebate čarobni odjel. Ali čuvajte se i ne zaboravite vezati pojaseve. Ovaj lift će vas odvesti ravno do čarobnog odjela.
Tata meni voli juhu i kolače. Gdje su sve te knjige i zapisi? To je odjel s čarolijama. Što si očekivala? Koliko čarolija! Evo ga! www.kamenželja.troll. Uredio profesor Trololo. Što bi to moglo značiti? Ma to je sigurno neka glupost. Ma ti si neka glupost. To je link. Pomozite mi, molim vas. Odgurat ću ovo, a ti reci na koji broj. Broj 1 je. Spreman? I mi smo. I što sad? Trebalo je upaliti. Samo gubimo naše vrijeme. Imate li neku drugu opciju? Ti si nas doveo ovdje. Svijet je u opasnosti, nemamo vremena. Ej, pođimo u knjižnicu. Daj, prestani. Što dalje, genije? U akvari? Ili kazalište? Ili možda modnu reviju? Nije moj problem što zabadaš nos gdje mu nije mjesto. Tvoj veliki nos dobro zna gdje nismo trebali zabiti nos. Nosokobasica. Pogodit ću te svojom nosokobasicom i neće ti se svidjeti. Ajde, probaj. Kako želiš da ispečem nosokobasicu? Polu sirovo ili reš pečeno? Prestanite se ponašati kao mala djeca. Ako želiš oživjeti elemente i gledati kako svijet propada u kaosu, onda moraš požuriti. Reci Glacijem versus Ignis i dodirni kamen želja. Ti biti ćeš vruć kao vatra, a ti ćeš biti hladna kao led. Zla će sila u vama tiho čekati svoj red, a čim se prva zvijezda na obzoru pojavi, zla sila će u vama preuzeti sve stvari. Ako želiš osloboditi svijet od kaosa i zadržati u kamenu zle sile elemenata, požuri tad. Moraš se vratiti i reći Patem bonis venis i dodirni kamen želja. Ti biti ćeš vruć kao vatra, a ti ćeš biti hladna kao led. Tako je jednostavno. Moramo požuriti. Imamo još samo 1 sat. Sad ste gotovi. Zarobite ih. Pa vidjet ćemo. Što je ono tamo? Što je to? To je dobri stari papar. Nije nikakva čarolija. Pusti nas. U velikoj smo žurbi. Sad ćemo vrlo brzo vratiti stvari u normalu. Stani! Oslobodite ih! S mjesta! Zar vi ne razumijete? Svi ćemo umrijeti zbog ovo dvoje. Ti si taj koji ne razumije. Moj pradjed je sve probleme rješavao snagom. Zbog toga su trolovi skoro izumrli. A Gerda nas je spasila.
Nikada naša snaga to nije mogla. Zato neću slijediti stope svog pradjeda. Nećemo se zlom boriti protiv zla. I zato, pomozimo im. To je moja odluka. Ura! Živjela Gerda! Gerda, vjerujem u tebe svim svojim srcem. I znam da ćeš sigurno uspjeti. No nisam toliko siguran u njega. Razumijem. Onda morate požuriti. Sunce već zalazi. Ako ne stignete na vrijeme, morat ću izdati konačnu zapovjed. Izgleda tako božansko. Čak sam zaboravila na roza cipele. Stražo! Naša domovina je u opasnosti. Osjećam da se pretvaram u snježnu kraljicu. Držite. Čuvam te. Bako Roza, znate li gdje su Gerda i Orn? Zaboravih. Jeste možda za malo kamilice? Obuda! Idemo! Ajde! Žurite! Ajmo. Pacem, Boni, Venis. Što ćemo sada? Čarolija nije uspjela. Nije imala utjecaj na mene. Pa, što ako nisam želio da ima utjecaja na mene? Što? Ja te ne razumijem. Kada sam bio dijete, želio sam biti superheroj. Ali kada sam odrastao, shvatio sam, samo želim biti super. Nije me briga jesam li superheroj ili super zlikovac. Što to govoriš? A tvoja mama? Rekao si da si proučavao legende samo kako bi pronašao nju. Ja. Jedini razlog zašto sam proučavao legende je da dođem do supermoći. I sada ih imam! Mama je dobro. Lagao sam kako bi zadobio tvoje povjerenje. Kako si mogao lagati o vlastitoj majci? U stvari je lako kada znaš što želiš. Ti ne znaš što radiš. Moramo to zaustaviti. Zaustaviti? Mogla si me zaustaviti dok si još imala svoje moći, ali ti si mislila samo na ljubav. Ti si baš budala. Ja budala? Podsjeti me, molim te, tko je od nas poslušao savjet stranca umjesto bratov? Upozorio te na mene. Nije ni čudo da je pobjegao od tako sebične cure. To nije moć. To je kletva. Nestati ćeš. Ta sila će te uništiti. Ne. Ta sila će uništiti tebe, a ja ću postati legendarni Roland. Zauvijek.
Sigurno je s Rolanom. Hej, ti tamo, ne bići se! Moje ime je Rolan. Ja sam legenda u ovom kraju. Zaustavite ga prije nego bude prekasno! Već je prekasno. Napad! Pripremi artiljeriju! Što ćemo sad? Gerda! Gerda! Kaj? Gerda! Vrati se! Ne možeš mi pomoći! Ja sam kriva! Vrati se! Spasi sebe! Ima pravo. Nećeš uspjeti do nje, to je put u smrt. Ti si moja sestra i ti ćeš meni uvijek pomoći. Držite se! Dolazim po vas! Paljba na vatru! Paljba! Povlačenje! Povlačimo se! Ali visosti, ne smijete se povući. Gerda? Moramo ga zaustaviti, jer
će razaranje koje on napravi učiniti da snježna kraljica izgleda kao mačji kašalj. Glupani, spasite kraljicu! Čime ga još možemo gađati? Trenutno ne možemo ništa. Našim oružjem ga ne možemo pobijediti. Hvala. Ne moramo ga pobijediti, moramo ga ugasiti. Da, pokušavamo to već punih sat vremena. Očito ne uspijevamo. Ma ne, trebamo ga zaliti. Što? Ma dajte, molim vas, treba ga politi vodom. Što? Gerda, ti si genije. Ako ovo upali, postavit ću te za generala. Bićeš debela i bogata i svima ćeš zapovjedati. Oprezno! Ovo je 220 godina stara trolog kraševina. Svaka kap je dragocjena. Brzo, uzmite sve. Nadam se da će mu se svidjeti taj posebni buket. Napuni, naciljaj, pali! Uspjelo je, pao je. Odličan napoj. Hej ti, treba ću par bačvi za svoju sljedeću zabavu. Zalite gmaza do kraja. Dokrećite ga! Ima li još? Nemamo više bačvi! Što? Odstupite! Brišimo odavde!
mogu vjerovati da je nema. Bila je tako hrabra. Da, stvarno je. Nikada nisam upoznala hrabriju curu. I zaslužila je bolju sudbinu od utapanja u jezeru. Opet nas je spasila. Stoga je proglašavam generalicom Gerdom. Nikad ju nisam zahvalio za sve što je učinila. Hvala ti, Gerda. Nema na čemu, Kai. Bilo je zadovoljstvo. Smiješno. Kao da još uvijek mogu čuti njezin slatki, nježni glas. Ja isto. Malo mi je to jezovito. Je li netko razmišljao o tome da skoči i potraži me? Ne, jer nema šanse da si mogla preživjeti taj pad. Zapravo ne bih se baš složila. Ima pravo. Svejedno moram pokušati. Gerda! Ti si živa! Žao mi je što sam ti rekao da te ne trebam. Oprosti ti meni, molim te. Imao si pravo. Tako sam bila sebična. Od sada zovi nas Ivica i Marica. To sad nema veze. Ti si moja obitelj. I iako je malena, samo to je bitno. Brate! Ono što nikako ne mogu shvatiti je kako ova malena djevojčica može biti tako hrabar vojnik u srcu. Odlično ste donosili teške odluke od samog početka, vaše visečanstvo. Vaš pradjed bi bio jako ponosan na vas. Zaista to misliš? Svi to misle. Što ćemo s ovima? Da ih bacimo u jezero? Zašto bi ih bacili u jezero? Bacite ih u pečnicu. Neka sada malo i rade. Znači, to si poželjela da ti kamen želja ispuni? Da nas trolovi zatrpaju ovom hrpom zlata? Naravno da ne. To je poklon kralja Aroga. Mislim da je zahvalan što je cijela ova priča dobro završila. A sada jedrimo dalje. Reci iskreno, što si zaželjela kad si našla kamen želja? Pa, da se naši roditelji vrate. Ali, nažalost, legenda o kamenu želja je laž. Gerda! Mama! Kaj! Gerda! Nedostajali ste nam. Hey, look at him.
even Fahrenheit. All opposites to me, even Fahrenheit. When the sun is going to sleep, it takes your heart desires within. Give into mockery, sweet dreams. Better be ready for a treat. Just close your eyes and let life be. Nothing will be like what it seems. If you dare to flash toward the northern light, where the opposites to me, even Fahrenheit. All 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 opposites to me, even Fahrenheit. Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people they were dancing to the music vibe, and the boys just the girls in their hair, while the shouting men who just stood way over there. And the songs they get louder, each one better than before. And you're singing the song, thinking this is a life, and you wake up in the morning and your hip is with the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Or where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, thinking this is a life, and you wake up in the morning and your hip is with the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Or where you gonna sleep tonight? Or where you gonna sleep tonight? So you're heading down the road in your taxi for 4, and you're waiting outside Jim's front door, but nobody's in and nobody's home till 4. So you're sitting there with nothing to do, talking about Robert Riger and his motley crew, and where you gonna go and where you gonna sleep tonight. And you're singing a song, thinking this is a life, and you wake up in the morning and your head fits with the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Or where you gonna sleep tonight? And you're singing a song, thinking this is a life, and you wake up in the morning and your head fits with the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Or where you gonna sleep tonight? Or where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, thinking this is a life, and you wake up in the morning and your head feels towards the stars. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the song, thinking this is a life, and you wake up in the morning and your head feels towards the stars. Where you gonna go?